Mislim da niste normalni ministre. Kolega, kolega Ostojić, dobijate opomenu. Okay, zbog vrijeđanja. Opasne namjere imate. Tako je, točno sam vam to rekao. Molim vas, to nije povreda Poslovnika, dobijate drugu opomenu. Djelo. Vi ste sad rekli... Kolega Ostojić, dobijate... Molim vas, sjednite, prestanite govoriti. Dobijate treću opomenu. I pazite kako razgovarate sa mnom. To je prvo. Hvala, drugo... Hvala lijepo. Ne, ja ću završiti. Druga ministre, stvar. Ministre, ja vama ne mogu dati opomenu, ali molim vas... Selak Raspudić je rekla da ste, dobili te dokumente. Ministre, molim vas, nemojte... Kolegica Ahmetović, izvolite. Hvala lijepa, poštovani ministre. Jedna od najčešće iskrivljavanih izjava predsjednika Republike jest da je rekao da će hrvatskih 5 vojnika biti u Ukrajini. Naravno da on to nije rekao, ali je rekao da će vojnici drugih zemalja članica NATO-a biti i u Ukrajini. Možete li pred javnošću potvrditi da ni jedan vojnik iz nijedne zemlje koja sudjeluje u misiji neće biti u Ukrajini, pa da i to konačno raščistimo. Izvolite odgovor. Hvala lijepo poštovani predsjedniče, uvažena zastupnica Ahmetović. Prvo, predsjednik države je rekao u kameru, svi su to mogli na RTL-ovoj televiziji pogledati, kada je njegov savjetnik ostao zatečen tim izjavama, ali je mislio da RTL nema te izjave, ali imate izjave gdje on decidirano rekao da će završiti u Ukrajini i da već sada jesu u Ukrajini. A ja sad vam ponovno govorim, hrvatski vojnik, pripadnik oružanih snaga Republike Hrvatske neće prijeći granicu niti jedne granice zemalja NATO-a. U ovom trenutku ne možete ga izmjestiti niti u Austriju, niti u Švicarsku koji nisu članica NATO-a, a kamoli u Ukrajinu. I neće prijeći prag ni jedne granice, ni jedne zemlje hrvatski vojnik na kraju krajeva. To je zaključak i to je zaključak ne samo nas ovdje, nego to je zaključak i NATO koji ne odobrava prelazak oružanim svojim snagama u Ukrajinu i na kraju krajeva nacionalno ograničenje koje Hrvatska ima kao dodatni sigurnosni, ajmo tako reći, osigurač je također na snazi. Tako da jednostavno to je nemoguće. Hvala. Kolegice Ahmetović, povreda Poslovnika, izvolite. Hvala lijepa, članak 238. Meni niste odgovorili, ali bit će opet istih pitanja. Dogod ne odgovorite, ministre, i nećemo se umoriti. Citiram predsjednika države, prisutnost personala NATO-a biti će na teritoriju Ukrajine. Niste mi odgovorili, hoće li ili neće jedna zemlja, članica NATO saveza, biti ili neće biti na teritoriju Ukrajine, kao što je rekao predsjednik Milanović. Ali bit će pitanja opetovanih još dogod ne odgovorite na to pitanje. Čemu bježite, od čega kolegice se skrivate Ahmetović i zašto nećete reći istinu? Kolegice Ahmetović, dobivate prvo opomenu jer ovo je bila replika. Drugo, pogledajte, ja sam isto više gledao na RTL-u i to je sve toliko jasno da uopće oko toga ne trebamo voditi raspravu. Pa zato što govorite da nije rekao, jučer smo svi vidjeli da je rekao, mislim, pa nemojmo sad. Ne, vi ste jedan citat, da li ima puno citata? Pogledajte. Ma ne manipuliram, pa... Pa dajte, pogledajte na RTL-u prilog od jučer. Pa dobro, okej. Okay. Izvolite, povreda Poslovnika, kolega Ivanović. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče. 238. Radi hrvatske javnosti. Već na početku ove rasprave sa izjavom gospođe Ahmetović želimo ponovo mutiti vodu. 4. listopada predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik izjavljuje: to je ulazak u rat. Svejedno je na kraju krajeva jesu li hrvatski vojnici u Wiesbadenu ili u Ukrajini. To je rekao predsjednik i vrhovni zapovjednik. I sada kolega Ivanović, bila je replika, dobivate opomenu. Kolegice Tramišak, izvolite. Hvala vam. Članak 238. Dakle, kolegica Ahmetović zaista obmanjuje hrvatsku javnost. Jasno je da je, što je predsjednik izgovorio. Na drugoj strani, jasno je da je politički preduvjet NSATU misije da NATO ne ulazi u vojni sukob i ne šalje borbene snage u Ukrajinu. Ono što je činjenica je da je navedeno da snage, određeni personal i Velike Britanije i Francuske trenutno u Ukrajini radi koordinacije vojne pomoći. Ali to nije nešto o čemu mi donosimo odluku ili danas raspravljamo.
Kolegice Tramišak, replika je pa dobijate opomenu. Kolega Mažar, izvolite. Članak 238. Iako kolegica prijeti prstom dok govori, nećete uspjeti danas lagati hrvatskome narodu. A onaj ko vas je razotkrio, kolegice Ahmetović, je načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske i njegovo pismo gdje stoji: teritorijalno provedba oplana je isključivo na teritoriju zemaljica članica NATO-a. Glavni načelnik stožera, kolegice Ahmetović, on govori istinu, a vi i Milanović lažete. Kolega Mažar, isto tako je bila replika, dobivate opomenu. Kolega Pavliček, izvolite, replika. Mikrofon ugasite, izvolite kolega Pavliček. Poštovani ministre, Hrvatska je članica NATO saveza, imamo svoje obveze, ali imamo i pravo na svoj stav i na svoje mišljenje kao punopravna članica, a ne članica nekog drugog ili trećeg reda. Znači, sudjelujemo u 99% svih NATO misija i zbog te jedne neće Hrvatska izgubiti nikakav ugled, kao što nije ni Mađarska izgubila nikakav ugled. Jedini ugled će izgubiti Andrej Plenković kod svojih globalističkih prijatelja. Hrvatska nikakav ugled izgubiti neće. Hrvatska je primila 20.000 ukrajinskih izbjeglica. Poslala je 300 milijuna eura vojne pomoći Ukrajini. U planu je na godinu poslati, po vašim riječima, još 66 milijuna eura. Mene zanima, koji će biti stav vaše vlade kada Donald Trump za 2 tjedna preuzme čelno mjesto u SAD-u i time se mijenja politika NATO saveza prema Ukrajini? Hoćemo li odmah prestati sa isporukom oružja ili i dalje imamo svoj stav da ćemo mi raditi kako mi mislimo? Hvala lijepa, kolega Pavliček, izvolite odgovor. Hvala poštovani predsjedniče, poštovani zastupniče Pavliček. Gubljenje ugleda Hrvatske je započelo predsjedavanjem Zorana Milanovića kao hrvatskog predsjednika. I to vam mogu reći odgovorno, jer sam sudjelovao na summitu, sudjelovao sam na ministarskim sastancima i nema ministra, nema predsjednika države koji me nije bio pitao zbog čega i u kom smjeru politiku vodu Zoran Milanović, zbog čega to radite Hrvatskoj koja je do sada uvijek bila lojalan i pouzdan partner NATO-a i EU. To je pitanje za nekoga drugoga. Gubimo ugled, to je definitivno tako. Mi nismo Njemačka, mi nismo Sjedinjene Američke Države, mi nismo Velika Britanija, mi smo Hrvatska, 3,8 milijuna stanovnika, mala država koja je nedavno izašla iz rata i koji dan danas prijete susjedi da je to još uvijek njihov teritorij. Mi moramo znati gdje smo i kome pripadamo u obrambenom smislu. A kad govorimo o Trumpu, pustite vi američke izbore, daleko ste vi od tih saznanja šta će Trump reći, šta će napraviti, pustite vi Trumpa neko vodi Sjedinjene Američke Države, gledajmo mi Hrvatsku i budućnost Hrvatske. Hvala. Kolega Bauk, izvolite. Mene bi doista zanimalo što zastupnik Janković misli o ovoj vašoj opservaciji, ali dobro. Gospodine ministre, najprije jedna povijesna činjenica. 25. lipnja 1991. godine SDP je bio u sabornici. To je povijesna činjenica. 25. lipnja 1991. godine dio zastupnika srpske nacionalnosti napustio je sabornicu. To je potvrdio i vječiti gospodin Šeks. Ako imate negdje snimku napuštanja te sabornice i sabornice, možete je objaviti. Ja sam vidio jednu gdje je kolega Đakić prerušen u Ivicu Račana sjedi u dvoranu i plješće. Odluci o samostalnosti Hrvatske. Moje pitanje, gospodine ministre, ide na tragu onoga što niste odgovorili gospođi Ahmetović. Možete li da izbjegnemo sve sumnje, pred javnošću potvrditi da nijedan vojnik nijedne članice NATO-a neće biti u Ukrajini u misiji na satu? Odgovor može biti u dva slova. Prva varijanta samo je malo. Da, druga varijanta je ne, sve ostalo je zamagljivanje. Hvala. Samo malo, polako. Imamo dvije povrede poslovnika, kolega Ivanović, izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče. Uvaženi zastupniče Bauk, 238. Povijesna činjenica. Znate što se dogodilo 23. svibnja 1990. godine? SDP, SKH je razoružalo teritorijalnu obranu i predalo oružje JNA, a 30. svibnja je konstituiran prvi višestranački sabor. E to je povijesna činjenica i ovo što sad zastupate je samo na tragu onoga što ste radili i 90. Kolega Ivanović, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Krstulović Opara, izvolite. 238, obmanjivanje i laži gospodina Balka. 25. lipnja 1991. godine bio sam saborski zastupnik, digao sam ruku za neovisnost Republike Hrvatske, a Savez komunista Hrvatske, SDP, je izašao 56
vaših zastupnika je izašlo iz sabornice. Bježite od odluke kao što ste pobjegli od odluke o pomoći Ukrajini EUMAM-u. Bježite jer ste taoci Zorana Milanovića, jer vam je oteo stranku kao što je oteo stranku gospodinu Grbinu u ovoj predizbornoj kampanji na žalu ispred državnog arhiva. Vrijeme je isteklo. Sramite se i nalazite. Molim vas, bila je povreda poslovnika s vaše strane jer je to bila replika. Opomena. Kolega Herman, izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče. Članak 238. Gospodine Bauk, ja ću ponoviti. Ne možete isprati ljagu sa imena vaše partije koju su napravili vaši prethodnici. Izašli ste 25. lipnja iz sabornice kada se glasovalo o Hrvatskome saboru i Hrvatskoj državi. A da bi vam stvari bile malo jasnije zašto je to tako napravljeno, imate jednu dobru seriju koja ide četvrtkom sada na Hrvatskoj radio televiziji, pa pogledajte i bit će vam jasnije. Kolega Herman, ovo je bila replika, pa dobivate opomenu. Kolegice Burić, izvolite. Se samo isključi. Hvala vam predsjedniče, 238, povrijeda poslovnika. Dakle, drugovima iz SDP-a, najprije ste razoružali hrvatski narod na taj način što ste predali naoružanje Hrvatske neprijateljskoj JNA i kolega Račan jako se dobro zna tko je to napravio. Nakon toga u Saboru ste glasali protiv hrvatske samostalnosti, a oni ostali dio partije izašao je van iz sabornice. Kolegice Burić, i vi niti 30 godina isteklo, nakon toga niste nimalo evoluirali. Kolegice i kolege, držimo se vremena, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Grbin, izvolite, povreda poslovnika. Članak 238, vrijeđanje zastupnika, očekujući da ću dobiti opomenu, vjerojatno zasluženo, ali zamolio bih vas da ukažete gospođi Burić da pogleda u kalendar i da vidi da se danas nalazimo u 2024. godini. Ako je ona zaspala i živi u 90-ima, tu joj mi pomoći ne možemo. Hvala. Kolega Grbin, bila je replika zaista s vaše strane, neću sad dalje sudjelovati u raspravi jer ćete reći da uzimam si pravo koje mi ne pripada, mogu vam samo onda dati opomenu. Kolega Franković, izvolite. Članak 238, kolega Grbin, da se 90-ih nisu donosile ključne političke odluke, ko zna gdje bi mi danas bili, kako bi danas živjeli. Zato treba znati jako dobro svoju povijest kako bi mogli promišljati našu budućnost. Kolega Franković, isto tako replika, dobivate opomenu. Kolega Zekanović, izvolite. 238. 90-ih su neki ginuli, a neki su zaboravili što se 90-ih događalo. Dakle, kolega Grbin, mi s ove strane s ponosom se sjećamo 90-ih. Ne znam za vas. Kolega Zekanović, bila je to replika, dobivate opomenu. Kolega Grbin, izvolite. Članak 238. Gospodin Franković je duboko uvrijedio hrvatske branitelje, između ostalog jednog koji sjedi ovdje u redu ispred mene, kolegu Ostojića, koji se borio na dubrovačkom bojištu štiteći Dubrovnik od agresora. I ja vas molim da kolege hrvatske branitelje zaštitite od takvog napada. A što se tiče povratka u 90-te, poštovane kolegice i kolege, pogledajte koja je tema današnje Grbin, rasprave, idemo kolega o njoj raspravljati. Grbin, hvala. Dobivate opomenu, bila je to replika. Sad ponovo kolega Franković, izvolite. Zahvaljujem, poštovani. Da kolege hrvatske branitelje zaštitite od takvog napada. A što se tiče povratka u 90-te, poštovane kolegice i kolege, pogledajte koja je tema današnje rasprave, idemo kolega o njoj raspravljati. Kolega Grbin, hvala. Dobivate opomenu, bila je to replika. Sad ponovo kolega Franković, izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsjedniče, članak 238, duboko poštovanje hrvatskim braniteljima, ali povijesne istine su povijesne istine. Kada je trebalo reći da za Hrvatsku, vi ste izašli iz sabornice i to nitko nikad neće moći izbrisati. Hvala vam lijepo. Kolega Franković, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Ledenko, izvolite. Poštovani predsjedavatelju, povreda članka 238, pa kad govorimo o 90-ima, desilo se još nešto 90-ih. Egzodus iz Saveza komunista u HDZ. A mu pričamo o tome, ko je donosio te odluke i zapravo isti ljudi.
Kolega Ledenko, dobivate opomenu. Idemo dalje. Kolega Šimić, izvolite. Ja samo želim poručiti kolegi kolega Grbinu... Kolega Šimić, morate reći što je povrijeđeno, koji članak. Članak 238, pardon. Izvolite. Želim poručiti kolegi Grbinu da sam ponosan kao hrvatski branitelj na sve ono što je kolega Franković rekao, a vama mogu samo poručiti da nećemo više dozvoliti vašem predsjedniku, a ne našem predsjedniku, jer je prestao za nas biti predsjednik kad se najavio kao premijer SDP-a, nećemo Hvala dozvoliti vam. Da ruši ugled hrvatske diplomacije Hvala, i ugled Šimić. Hrvatske vojske. Hvala. Dobivate opomenu jer je bila replika i sada će ministar odgovoriti na repliku. Izvolite. Hvala lijepo poštovani predsjedniče, poštovani zastupniče Bauk. Ja sam svjestan da su ovo sada, već traje nekoliko dana, pokušaj izvlačenja i pravdanja laži predsjednika Republike. Ja sam toga svjestan, vi imate na to pravo i to činite i radite i nema nikakvih problema. Ali ću vam sad ponoviti i više na to neću odgovarati. Da ste me slušali u mom izlaganju, kao što niste slušali, ja sam svjestan da su ovo sada, već traje nekoliko dana, pokušaj izvlačenja predsjednika Republike. Ja sam toga svjestan, vi imate na to pravo i to činite i radite i nema nikakvih problema. Ali ću vam sad ponoviti i više na to neću odgovarati. Da ste me slušali u mom izlaganju, kao što niste slušali jer ste pričali i ometali moje izlaganje, čuli bi sve ono što vas zanima i što mi postavljate već treći puta zaredom pitanje. I angažman hrvatskih vojnika i angažman NATO-a i nacionalno ograničenje, sve ovdje navedeno i rečeno u mom izlaganju. A jučer je javnosti podijeljeno i na mom Facebooku također objavljeno, pa vjerojatno nekim medijima, očitovanje načelnika glavnog stožera, general pukovnika Tihomira Kundida, kojem opet i on odgovara na to pitanje. Ne ja kao ministar HDZ-a, jer je to za vas dosta onako problematično ako sam iz HDZ-a, pa sam ministar još u HDZ-ovoj vladi i naravno onda ja ne govorim istinu po vašim tvrdnjama. Ali ovo je rekao Hvala general vam. Pukovnik, heroj Domovinskog rata, koji je objasnio Hvala dopisom, ministre. Jer mu je predsjednik zabranio da dođe na odbor. Repliku ima poštovana zastupnica Selak Raspudić. Smatram da je strašno ovo što se događa, jer ne treba biti genijalac, a vjerojatno je čitavoj Hrvatskoj sada jasno koji je to klasificirani podatak. Prateći ono što je govorio kolega Bauk, zatim Glasovac, zatim Jakšić, zatim Lugarić i pitanja koje su uporno postavljali. Očito je da je aktualni predsjednik, suprotno onome što smije učiniti, njima dostavio tu klasificiranu informaciju, a koja se odnosi na to da će moguće neke druge države poslati svoje vojnike u ovu misiju. Kako je moguće da predsjednik Republike Hrvatske šuruje s jednom strankom i dostavlja klasificirane informacije? To je ono na čime se mi ovdje trebamo zabrinuti. A kao odgovorna saborska zastupnica, sukladno Poslovniku Hrvatskog sabora, da ništa ne ostane nerazjašnjeno, članku 15 stavku 1, ja ću vas i pisanim putem tražiti, s obzirom da imamo pravo i na tajne informacije, da dostavite i ovaj podatak da bismo mogli odlučivati Hrvatskom saboru. Ako je riječ o podatku kojeg ne smijete Hvala. Dostaviti, onda smo opet obmanuti oko toga što nam se smjelo Hvala. Učiti na zatvorenoj sjednici. Prije odgovora, zastupnica Glasovac i potpredsjednica digle povredu poslovnika. U čem je povrijeđen poslovnik? U članku 238. Mi smo u medijima čitali neke informacije koje su se različito interpretirale, između ostalog i od vas. Upravo zbog toga dva puta smo tražili zatvaranje sjednice Odbora za obranu, kako bi se prilikom donošenja ove odluke zastupnici mogli upoznati s potpunom informacijom. HDZ je to odbio. I mi jedino što tražimo sada je odgovor na pitanje kako bismo zahvaljujući tom odgovoru mogli donijeti odluku na temelju potpunih informacija. Znate i sami da je to bila replika, a ne povreda poslovnika, pa moram dati opomenu. Sad će poštovani potpredsjednik i ministar... Poštovani predsjedavajući, uvažena zastupnice Selak, točno tako da, vjerovatno imaju klasificirani podatak koji je neko dilao vama i zato pilite po ovome po čemu pilite. Ali ću vam sad ponovno ponoviti. Siguran sam i osjetim ovu igru koja je, da će taj podatak izaći u jednom od tiskovina u Hrvatskoj koji čitamo redovno, koji u pravilu bude glasnik određenih političkih opcija. Klasificirani podatak je netko uzeo i proslijedio ga je van. Klasificirani podatak ne Republike Hrvatske, nego NATO saveza.
Sad vidite koliko je neozbiljno i koliko se mi igramo u biti ove politike. I zato ova razina, ove rasprave ovdje u kojoj mi propitujemo klasificirane podatke NATO-a i tražimo da mi sad to urbi et orbi objavimo svima je potpuno neozbiljno. Ja sam točno u svom izlaganju rekao i ponovit ću ponovno. Nijedan hrvatski vojnik neće prijeći granicu, a idu ih samo dvojica časnika za logistiku. I to je ključ što nas u Hrvatskom saboru treba zanimati. Hrvatski vojnik i pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske. Pa. Zastupnik Ostojić je digao povredu Poslovnika. U čemu je povrijeđen Poslovnik? Mislim da niste normalni ministar. Kolega Ostojić, dobijate opomenu. Okay, zbog vrijeđanja. Opasne namjere imate. Tako je, točno sam vam to rekao. Molim vas, to nije povreda Poslovnika, dobijate drugu opomenu. Dijelo. Vi ste sad rekli... Kolega Ostojić, dobijate... Molim vas, sjednite, prestanite govoriti. Dobijate treću opomenu. Dokumente klasificirane od strane NATO-a. Sramite se, pa kako možete tako govoriti? Zastupnik Golubić je dignuo povredu Poslovnika. U čem je povrijeđen Poslovnik? Članak 238, poštovani potpredsjedniče Vlade. Ja znam da ova tema izaziva jako puno emocija. Ali ajmo probati te emocije malo staviti ipak na nekakvu razinu i razmišljati o tome šta pričamo. Upravo ste rekli da se barata, da smo mi SDP-ovci baratali sa nekakvim klasificiranim podacima. Pa znate koliko to šteti ugledu Hrvatske? Nemojte štetiti ugledu Hrvatske. Dobro, to je bila isto replika, a ne povreda Poslovnika, pa moram dati opomenu. Kolega Deur je dignuo povredu Poslovnika, u čem je povrijeđen Poslovnik? 238, poštovani potpredsjedniče, poštovani ministre Ostojiću, ovo što ste rekli nije ništa čudno za vas, s obzirom za vrijeme vašeg ministrovanja je zatočen hrvatski branitelj u Vukovaru. Može vas biti sram, a i puno toga bi mogli još reći. Kolega Deur, to nije bila povreda Poslovnika, dobijate opomenu. Kolega Ostojić nije ministar, osim toga, on je zastupnik, pa onda dobro. A samo ću se kratko samo vratiti na gospodina Ranka Ostojića. Prvo riješite ko vam je kukasti križ nacrtao na Poljudu, na kojoj ste vi bili ministar, to prvo riješite. I pazite kako razgovarate sa mnom. To je prvo. Hvala, drugo. Hvala lijepo. Ne, ja ću završiti. Druga ministre, stvar. Ministre, ja vama ne mogu dati opomenu, ali molim vas. Selak Raspudić je rekla da ste dobili te dokumente. Ministre, molim vas, nemojte kršiti Poslovnik. Ja vam ne mogu dati opomenu kao saborskim zastupnicima, ali ja vas molim da se držite vremena i vi. Poštovana zastupnica Orešković ima repliku. E pa ministre, toj hrvatskoj i svjetskoj javnosti treba nešto reći, a to je da smo od HDZ-a svašta vidjeli i čuli, puno toga doživjeli, ali ovo što sada radite je jedno novo dno i zbilja teško, teško gadljivo. Govorite o razini ove rasprave, a vi ste ovo pitanje pretvorili u predizbornu kampanju za vašeg slabašnog kandidata. I sve što ste danas govorili, zapravo ste provodili jedan obračun sa opozicijom, obračun sa svima koji ne misle kao što to želi Andrej Plenković. Za vas imam jedno pitanje, s obzirom da ste mlađašni ministar, znate li koliko je članova HDZ-a prethodno imalo člansku iskaznicu komunističke partije? Imate li dokaz o tome da je Hrvatska negdje međunarodno osramoćena? I za sve druge laži koje ste iznijeli provodeći kontinuirani rat lažnim vijestima protiv Hrvatske. Dobro, odgovor. Aha, prije nego što dam riječ ministru, zastupnik Bauk je dignuo povredu Poslovnika. Zahvalim gospodine potpredsjedniče, članak 238, šteta je propustiti ovako nabacivanje na volej. Kolegice Orešković, 80.000 imalo člansku iskaznicu komunističke partije i jedan nečlan HDZ-a je također imao člansku iskaznicu komunističke partije, a zove se Dragan Primorac. Hvala. Dobro, to nije bila povreda Poslovnika, pa dobijate opomenu. Odgovor poštovanog potpredsjednika. Uvaženi predsjedavajući, uvažena zastupnica Orešković. Nije ovo gadljivo, ne znam zašto mislite da je ovo gadljivo. Mi razgovaramo o nečemu što je ključna odluka politička, hrvatska, strateška i bitna za razgovarati. Bitno je samo razlikovati laž od istine ovdje. Bitno je ovdje razlikovati manipulaciju od konkretne stvari koja je jednostavno takva kakva je. I ja pokušavam to na neki način i osvijestiti i naravno zastupnici koji razumiju čemu se radi. Koliko je njih bilo u SDP-u, HDZ-u, pa prešlo u komunističkoj partiji, prešlo HDZ, nemam pojma, ne znam. Ja sam u HDZ došao 2011. godine iz Hrvatske stranke prava.
Tako evo da nisam bio i ne znam, stvarno ne znam i ovaj, koliko ih ima, nije to niti bitno u ovom trenutku. Puno veći problem su ljudi poput vas i poput još nekih koji na ovakav način komuniciraju i koji možda nisu bili članovi Saveza komunista, ali su u ovoj novijoj hrvatskoj povijesti postali ljudi koji rade apsolutno protiv interesa Hrvatske države i hrvatskog naroda. Vas koji su nazivali narikačama, danas govorite sami za sebe da ste, ne znam, na početku ste se sami nazivali. A čovjek kojeg sad podržavate, naziva vas i narikačama. Mislim, ja bih umro od sramote da sjedim gore i da jednu riječ mogu dati podrške tom čovjeku, a čovjek me nazvao tako kako je vas. Ministre, nazivio. Hvala vam lijepa. Bila je smjena pa se malo odužilo, ali molim vas da se držimo svi i dalje reda. Idemo dalje s povredama Poslovnika. Kolega Sanader, izvolite. Hvala predsjedniče. 238. Kolega Bauk. A znate da je vaš predsjednik Hajdaš Dončić bio u HDZ-u pa je otišao u SDP. A tata mu je osnivao HDZ. A i vaš predsjednik Milanović također. I njegov tata je bio u HDZ-u. Čekajte sada, kolega Sanader, dobivate opomenu. Smirite se malo, ajde, idemo se vratiti raditi. Kolega Beljak, izvolite. Hvala, članak 238. Aj ministara i puno kolegice i kolega koriste u principu uvredu kad govore da je netko štetočina, da radi protiv svog naroda, da je ruski čovjek, ali ništa čudno, to je u biti rječnik vašeg brata Aleksandra Vučića koji u Srbiji sve one koji su protiv njega nazivaju ustašama. Pa eto, to ste vi, vi i Vučić, ako želite, pa uzmite vi oružje pa idite tamo braniti, nemojte slat hrvatsku mladost i hrvatsku sirotinju. Kolega Beljak, dobivate opomenu. Izvolite dalje. Kolegice Mrak-Taritaš, izvolite. Hvala lijepo. Referiram se na članak 238. Uvaženi predsjedniče Sabora, molim da obavijestite ministra da ovo nije predizborni skup HDZ-a, pa ćete se nabacivati blatom na one koji vam se ne dopadaju. Ovo je Hrvatski sabor. I ako netko treba čuvati dignitet Hrvatskog sabora, su ministri. A ne znam kako ste se osjećali i od kakvog srama ste umrijeli kad je vaš kolega, odnosno vaš prethodnik i kolega, u ranim jutarnjim satima, u sumnjivim okolnostima, u pijanom stanju, ubio čovjeka. Kolegice Mrak-Taritaš, dobivate opomenu. Ne znam kakve sve to skupa ima sad veze. Ajde smirimo se malo, ne znam, nisam sad bio 15 minuta, nešto ste se svi uzbudili, ajmo se malo smirit, pa idemo dalje. Kolega Gregurović, izvolite. Hvala predsjedniče, članak 238. Evo, moram tu ispraviti kolegu Sanadera jer je dao nepotpunu informaciju. Naime, kolega Hajdaš Dončić je bio zaveden u bazi članstva HDZ-a u Zaboku pod rednim brojem 95 bez prezimena Dončić tad. Kolega Gregurović, dobivate opomenu. Kolegice Polović, izvolite. Ma ja bih doista zamolila da iz rječnika izbacimo ovakve riječi, štetočina protiv države koje ministar koristi ovdje u prostoru sabornice protiv kolegice koja je apropo iznijela jednu notornu činjenicu o broju prelazaka članova SKU u HDZ, ali zaista to nije rječnik kojim trebamo ovdje razgovarati. Kolegice Polović, gledajte, kolegica o kojoj govorite koristi najgrublje izraze, to znadete i sami. Bili bi uvjerljivi da ste rekli i javili se kad je ona takvo šta govorila, pa da kažete nemojte govoriti, kolegice, baš nije to lijepo, nije pristojno, izazvat ćete i druge. Nikad ne reagirate na najteže uvrede koje dolaze od strane pojedinih oporbenih zastupnika i prema ministrima i prema kolegama, zastupnicima i zastupnicama iz vladajuće većine. Rekao sam na početku današnje rasprave, jedna teška riječ povući će drugu i onda ćemo otići u onu sferu koju nitko ne želi, a to je da se međusobno optužujemo za veleizdaju, za kvislinštvo i tako dalje. Sve smo to već slušali i ja vas sve pozivam da malo smanjite doživljaj, da vodite argumentiranu raspravu, da ukazujete na ono što je
vaš stav, što smatrate da nije ispravno kod onoga što govore drugi, ali pokušajte se što manje vrijeđati na osobnoj razini. Izvolite, još jedna vaša povreda Poslovnika. Pa eto, drago mi je, predsjedniče Sabora, da i vi uvijek imate potrebu docirati, pogotovo članove moga kluba, evo i mene osobno, svaki puta kada ovoga uzmem riječ za diskusiju. Pa ja vama ne dociram, nije moja namjera docirati, nego vam samo kažem koliko su vam standardi dvostruki. Tražite od nas da budemo pristojni i fini i u redu je, meni paše takva vrsta rasprave, ali ne možemo biti takvi ako nas druga strana vrijeđa. A upravo kolegica o kojoj ste govorili upotrebljava najružniji mogući rječnik i najružnije govori o svojim kolegicama i kolegama.